gledatelji u Eko televiziji, ovo su Kroinfo vijesti za 25. veljače. Patrijarh Irinej je u Pakracu utorak predvodio delegaciju Srpske pravoslavne crkve, a prethodno su boravili u manastiru Jasenovac, gdje je prvi puta u povijesti održana sjednica prvog arhijerejskog sinoda. Kao posebni izaslanik Hrvatske predsjednice obredu je nazočio ministar kulture Zlatko Hasanbegović. Također nazočili su Milorad Pupovac, predsjednik Srpskog narodnog vijeća, te Veljko Đakula, predsjednik Srpskog demokratskog foruma. Hasanbegović je patrijarhu prenio pozdrave hrvatske predsjednice i naglasio da unatoč mnogim nedaćama u prošlosti, kršćanstvo nastoji širiti mir i promoviranje povjerenja. On je rekao da se, iako je musliman, veoma radovao susretu pape Franje i moskovskog patrijarha Kirila, što je, kako je rekao, znak nade i obnove naših sveukupnih odnosa. Patrijarh Irinej zahvalio je rekavši: "Mi Srbi nemamo bliže nego vas Hrvate i da ono što se dogodilo među narodima mora biti opomena." Patrijarh je, kako se navodi, pozvao na suradnju za bolju budućnost. Europski povjerenik za regionalnu politiku Johannes Hahn odgovorio je na pismo hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu Marijane Petir, koje mu je uputila vezano uz posljednji slučaj gašenja medija u Srbiji koji emitiraju program na hrvatskom jeziku, rekavši kako je Srbija dužna osigurati održivost medija na manjinskim jezicima. Zastupnica Petir je u svom pismu povjereniku Hanu skrenula pozornost na činjenicu da je samo nekoliko dana uoči otvaranja prva dva poglavlja u pregovorima Srbije s Europskom unijom ugašen Radio Subotica, jedina radio postaja koja je svakodnevno emitirala program na hrvatskom jeziku. Povjerenik Han složio se sa zastupnicom Petir te jasno istaknuo da su srbijanske vlasti dužne osigurati financijsku potporu medijima koji emitiraju program na jezicima manjina te očuvati na lokalnoj razini emitiranje programa namijenjenih nacionalnim manjinama, što je u skladu s preporukama Savjetodavnog odbora za okvirnu konvenciju za zaštitu nacionalnih manjina. Dužnosti Hrvatskog nacionalnog vijeća Ivan Ušumović ovako je prokomentirao stajalište Europske unije glede ukidanja programa i radiopostaja koje su emitirale sadržaje na hrvatskom jeziku. Upravo je tu srž problema, budući da su Radio Subotica, Radio Sombor, Radio Bač, sve radio stanice koje su zapravo informirane na hrvatskom jeziku, ugašene. I sada u toj situaciji mi gubimo informiranje na lokalu. Također, gospodin Han je skrenuo pažnju i na obvezu javnog servisa RTS-a da također pristupi svim nacionalnim manjinama svojim programom, gdje bi naravno bilo logično očekivati prekopiranje situacije sa Radio televizije Vojvodine na RTS, gdje bi se trebalo naravno formiti redakcije na manjinskim jezicima. Verovatno se to desiti neće zbog teške situacije, kako novčane, tako i situacije generalno u medijima, ali jednostavno, ostaje neka nada sada kada je Europska unija konačno reagirala i jednostavno, aj kažemo, naložila vladi Republike Srbije ipak da se mora ustanoviti na manjinske medije i obezbediti njihovo finansiranje i postojanje. Nekako se stvarno ostaje nada da ćemo sad u nekom predstojećem periodu upravo to rešavati. Budući da je sam gospodin Han rekao da će u predstojećem periodu će se upravo posvećivati pažnja položaju i statusu nacionalnih manjina u Republici Srbiji. U Zagrebačkoj knjižnici i čitaonici Bogdana Ogrizovića prošloga je petka glavna tema bila književnost vojvođanskih Hrvata. Povod za to bilo je predstavljanje knjige Suvremena vojvođansko-hrvatska kratka priča, objavljene u nakladi novinsko-izdavačke ustanove Hrvatska riječ iz Subotice. Gosti književne večeri bili su urednik i priređivač spomenute knjige Vladan Čutura, zatim autori zastupljeni u ovom izboru Neven Ušumović, Tomislav Žigmanov i Lajčo Perušić, te u ime nakladnika ravnatelja novinsko-izdavačke ustanove Hrvatska riječ Ivan Karan. Na predstavljanju je otvoreno više pitanja od fenomena manjinske književnosti preko položaja suvremene hrvatske književnosti Hrvata u Vojvodini do učestalosti međukulturalnih književnih prožimanja.
Knjiški prvijenac glavnog urednika katoličkog mjesečnika Zvonik velečasnog Dragana Muharema, ispovijest crkvenog pauka, bit će predstavljena u četvrtak 25. veljače s početkom u 19. sati u čitaonici gradske knjižnice Subotica. Osim autora o knjizi će govoriti ravnatelj Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata Tomislav Žigmanov i urednica knjige Katarina Čeliković. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti.